ovim putem danas smo htjeli predstaviti i naš još jedan projekat, dakle svake godine advent u Bjelovaru, ove godine očekujemo da će biti bio prekrasan prošle godine, stvarno je bilo jako lijepo i Bjelovarčani su mogli uživati u svemu onom što svakodnevno uživaju Zagrepčani. Nije nama cilj i ne možemo se mi naravno mjeriti sa Zagrebom, ali doista htjeli bismo da Bjelovarčani imaju jedan standard koji je iznad svih ostalih gradova u regiji. Želimo biti prvi, dakle, lider ove, ajmo reći, regije, da ono što sam je najavljivao, da grad Bjelovar bude lokomotiva, a ne jedan vagon koji neka druga lokomotiva vodi. Prošle godine je bilo lijepo, vjerujem da će ove godine biti još ljepše. Rekao sam, imamo klizalište ispred, međutim klizalište nije jedini i glavni dio adventa, on samo adventu daje jedan poseban čar. Ovdje sa nama danas direktorica turističke zajednice koja se posebno potrudila da doista ovaj ovogodišnji advent u Bjelovaru bude jedna lijepa božićna priča u Bjelovaru. Nadamo se i ne radimo ovu priču samo zato što bismo htjeli samo svojim građanima podignuti standard i da se osjećaju lijepo tijekom božićnih i novogodišnjih blagdana u Bjelovaru, nego da doista dolaze i drugi gradovi da damo cijeloj priči adventa u Bjelovaru i jedan, rekao bih, turistički karakter. Samo po sebi klizalište će povući jedan veliki dio ljudi u okolini, međutim, kao što sam i rekao, nama nije isključivo bilo bitno samo da bude klizalište. Klizalište je samo jedan dio priče adventa u Bjelovaru, a vidjet će se po bogatom sadržaju zašto je tome tako. Tijekom ovog razdoblja, dakle, od otvaranja, paljenja prve adventske svijeće, dakle od 3.12. pa do 7.1.2018. godine u Bjelovaru, u sklopu adventa u Bjelovaru, održat će se preko 30 koncerata, otvorit će manifestaciju naša poznata pjevačica Ivana Husa sa svojim koncertom 3. prosinca 2017. Za se zbunio s tim godinama. Naravno da je dio priče adventa sigurno i naš tradicionalni božićni gala koncert koji ćemo posebno najaviti sa udrugom koja ga organizira. Ovdje naravno kao i prošle godine božićni san, humanitarni koncert u Domu kulture. 8. prosinca tradicionalno kićenje božićna prca u središtu grada, predstavnici grada će tu biti sa suradnjom sa vrtićima i školama. Moto djedovi mrazovi koji će isto tako biti tamo i uveseljavati naše najmanje. Tijekom ovog razdoblja biti će 10 predstava za djecu, nastupi mažoretkinja možemo očekivati, božićna radionica za djecu u biljenom šatoru kao što je bilo i prošle godine, što nam se pokazalo kao jedna jako dobra aktivnost. Pričanje božićnih priča, koča djeda mraza koja će ići okolo po našem parku, nastupi kulturno-umjetničkih društava, nastupi vrtića i škola. Svake nedjelje planirano je da imamo neki nastup božićnih pjevača. Sve će se vrtiti, kao što znate, ovdje oko našeg središta paviljona. Puštenje lampiona kao i prošle godine i naravno klizalište, otvorenje se planira, dakle, u petak 1. prosinca. Kao što znate, najavljeni su hokejaši Medveščaka koji će to promotivno popratiti. Seniori Medveščaka se očekuju da odigraju isto tako jednu revijalnu utakmicu napravi promociju hokeja na ledu nešto bliže Božiću. Planiramo dovesti još neke vezano uz klizalište, dakle promotivne neke aktivnosti. Još pregovaramo sa našim partnerima oko toga. Planiramo čak i umjetničko klizanje imati na klizalištu. Dakle, cijela jedna priča uklopljena sjajno u priču adventa u Bjelovaru. Naravno da u sve to i ove godine planiramo još veću, još bolju rasvjetu centra grada. Evo, s direktoricom smo usuglasili to da smo primijetili da možda sam park nije bio toliko ukršen. Ove godine će to biti puno, puno bolje. Naravno, cijela ova priča nešto i košta. Izuzet klizališta, ako klizalište maknemo na stranu, cijela priča adventa u Bjelovaru će koštiti nekih preko 200.000 kuna. Otprilike je to u nekakvom rangu kao što to bilo i prošle godine, s tim naravno da je dodatak klizalište, a za klizalište znate i sami koliko je grad Bjelovar izdvojio, dakle 230.000 kuna za cijeli program klizališta. Dakle, to je jedna stavka više u odnosu na prošlu godinu, ali kao što znate, obećali smo klizalište i klizalište morali i realizirati. Evo, toliko od mene, više bih volio da detaljnije i iscrpnije vezmo sve u vezmu s programa adventa u Bjelovaru, kaže naša direktorica turističke zajednice. Dobar dan svima, evo ja vam neću sad čitati moju...